neprihvatljivo da Vlada Republike Hrvatske, sakrivajući istinu, svaljuje odgovornost za poskupljenja na gospodarstvo, jer se nalazimo u jednom teškom trenutku krize, velikog enormnog porasta cijena, gdje svaljivati odgovornost na druge dionike našeg društva je neodgovorno i ne služi ničemu nego stvaranju zapravo razdora među nama, što je zadnje što nam treba u ovom trenutku. Dakle, trebalo se sjeti za stol, trebalo je teret krivnje podnijeti jednako. Nažalost, na ovaj način gdje Vlada istodobno hvaleći se koliko je inkasirala na povećanju PDV-a u prvom kvartalu ove godine, a riječ je od više od milijarde kuna, s druge strane pokušava demagoškim floskulama prikazati se kao nekakav plaćenik koji je evo izdvojila 4,8 milijardi kuna pomoći građana. Dakle, kako ste mi to pomogli ako ste mi uzeli 10, a vratili ste mi 2? Niste mi pomogli. I što je najgore, u tom svemu optuživati i svaljivati odgovornost na onoga koja je lokomotiva svake države, a to je gospodarstvo, gospodarski sektor, nije korektno, a složit ćemo se da nije ni mudro.